Glava 29. Još nastavi Job besjedu svoju i reče: Oda bih bio kao pređašnjih mjeseca, kao onih dana kad me Bog čuvaše, kad svjetljaše svijećom svojom nad glavom mojom i prividjelu njegovu hođah po mraku. Kako bijah za mladosti svoje, kad tajna Božja bijaše u šatoru mom, kad još bijaše svemogući sa mnom i djeca moja oko mene, kad se trag moj oblivaše maslom i stijena mi točaše ulje potocima, kad izlašah na vrata kroz grad i na ulici namještah sebi stolicu. Mladići, videći me, uklanjahu se, a starci ustajahu i stajahu. Knezovi prestajahu govoriti i metahu ruku na usta svoja. Upravitelji ustezahu glas svoj i jezik im prijanjaše za grlo. Jer koje me uho čujaše, nazivaše me blaženim. I koje me oko vidješe, svjedočaše mi. Da izbavljam siromaha koji viče i sirotu i koji nema nikoga da mu pomože. Blagoslov onoga koji propadaše, dolažaše name i u dovici srce raspjevah. U pravdu se oblačih i ona mi bijaše odijelo, kao plašt i kao vijenac bijaše mi sud moj. Oko bijah slijepcu i noga hromu, otac bijah ubogima i razabirah za raspru za koju ne znah. I razbijah kutnjake nepravedniku i iz zuba mu istrzah grabež. Zato govorah: U svojem ću gnjezdu umrijeti i bit će mi dana kao pijeska. Korijen moj pružaše se kraj vode, rosa bivaše posvu noć na mojim granama. Slava moja pomlađivaće se u mene i luk moj u ruci mojoj ponavljaše se. Slušahu me i čekahu i mučahu na moj savjet. Poslije mojih riječi nitko ne progovaraše, tako ih natapaše besjeda moja. Jer me čekahu kao dažd i usta svoja otvarahu kao na pozni dažd. Kad bih se nasmijao na njih, ne vjerovahu i sjajnosti lica mojega ne razgonjahu. Kad bih otišao k njima, sjedah u začelje i bijah kao car u vojsci kad tješi žalosne.